Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Trogirski tjedan. Evo što izdvajamo. Ispred Trogirske kule Kamerlengo održala se primopredaja novog komunalnog vozila Trogir Holdinga. Tijekom rujna u staroj jezgri Trogira započet će rekonstrukcija kanalizacijske mreže. Grad Trogir pod turističkim podacima približio se rekordnoj 2019. godini. Duljina boravka iz godine u godinu se povećava, te se ove sezone popela na prosječnih 5 dana. U Kuli Kamerlengo održan je četvrti susret veterana folklornih društava Splitsko-dalmatinske županije. Trogir ide naprijed s idejom ulaganja u gospodarenje otpadom. Najnovija vijest, stiglo je novo komunalno vozilo Trogir Holdinga. Evo, gospodine Kukoć, novo komunalno vozilo Trogir Holdinga, par riječi s vaše strane. Pa evo, upravo nam je stiglo novo komunalno vozilo podizač tereta koji će služiti za ove polupozemne prvenstveno spremnike radi optimalizacije rada samog sustava na gospodarenju otpadom. To je jedno od tri komunalna vozila koje ove godine nabavljamo kako bi zaokružili cijeli sustav u gospodarenju otpadom nakon što su nabavljeni svi spremnici i većinom podijeljeni korisnicima. Neki će se još kao za papir i plastiku dijeliti tokom ove jeseni nakon što je izgrađeno reciklažno dvorište i nakon što je grad izvršio sanaciju samog deponija na Planom. Dakle, kao što sam rekao, je jedno od tri komunalna vozila koje nabavljamo ove godine. Ovo je drugo koje se isporučuje ove godine. Možda i najvažnije, nabavne vrijednosti oko 1.300.000 kuna. I nadamo se da ćemo s njim postići prvenstveno optimalizaciju samog sustava, dakle da ćemo brže i kvalitetnije obavljati uslugu skupljanja komunalnog, miješanog komunalnog otpada na području grada Trogira, a s druge strane da ćemo s obzirom da je novo imati i same manje kvarove na sustavu vozila, što će nam također poboljšati sami rad sa dugoročnim ciljom da u narednih 3-4 godine potpuno obnovimo vozni park tako da nemamo kamione starije od 5-6 godina, što bi u budućnosti trebao biti neki optimalni sustav da svaki 4-5 godina mijenjamo komunalna vozila, da imamo nova komunalna vozila kako bi smanjili ukupne troškove i rada i same opreme, održavanja i tako dalje. A potreba za ovim vozilima povećava se zapravo i količina otpada? Pa u biti, kao što sam rekao, oni će prvenstveno služiti za ove polupodzemne spremnike koji se nalaze na mnogim lokacijama na području grada. Dakle, to je kapacitet da može do 18.000 kg, dakle 18 tona podignuti odjednom, pošto su oni polupodzemni spremnici od 3 i 5 tona, dakle on će nam biti više nego dovoljan da to optimaliziramo sustav, a poslužit će nam i za ove pres kontejnere velike koji mogu biti do 20 tona, da na pozicijama gdje njih imamo možemo optimalizirati sustav, pogotovo stare gradske jezgre gdje nam je dugoročni plan da sa malim pjađom kružimo po gradu, skupljamo pogotovo ljeti komunalni otpad i onda na određenoj lokaciji bacamo u tu presu koju bi onda praznili upravo sa ovim komunalnim vozilom. Sezona polako prolazi. Ovoga se ljeta i tekako osjetilo opterećenje. Turista sve više, otpada sve više. Gradonačelnik Bilić dodaje, dobro se za sada držimo. Mislim da je najgori dio sezone što se toga tiče, najveće opterećenje prošlo, sigurno da uvijek ima nekih propusta i nedostataka i na tu količinu ljudi je i nemoguće da ih ne bude, ali mislim da u globalu to odrađeno prilično dobro. Evo, zahvala i svim djelatnicima koji rade na tome, jer sigurno nije lako, znamo koliko nam je problem upravo ta sezonalnost, jer nama opterećenje skoči nekih 5 puta, sustav je, ne možete dimenzionirati na tih 7 dana ili 15 dana 8. mjeseca da imamo tako jedan glomazan sustav, to bi jednostavno previše koštalo i ne bi mogli to financirati, tako da se pokrivamo koliko možemo. S druge strane, još uvijek je nažalost prisutan neposluh građana promatrajući divlje odlagališta, kao i nepravilno razvrstavanje otpada.
Očito ćemo tu morati ići i s jedne strane sa edukacijama, sa obukom ljudi, sa upućivanjem, jer meni stvarno nije jasno da ako imate reciklažno dvorište koje besplatno odlažete nelegalan otpad, riskirate velike kazne. S druge strane, naravno, ulažemo i u sustav videonadzora, pojačavamo i komunalno redarstvo i morat ćemo jednostavno kažnjavati one koji krše zakon. Apel i dalje stoji. Budimo ekološki osvješteni. Za bolje danas, za bolje sutra. Napokon se bliže radovi u staroj jezgri grada Trogira na rekonstrukciji kanalizacijske mreže. Projekt vrijedan 15,5 milijuna kuna plus PDV donosi dugo željenu promjenu. Godina pripreme kreće jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata, pogotovo za staru gradsku jezgru Trogira. Znači, rekonstrukcija, ja bih rekao, kompletne infrastrukture u staroj jezgri, na ovom dijelu pasika i obrova, i nova kanalizacijska mreža koja će se napokon spojiti na sustav Eko Kaštelanskog zaljeva, nova vodoopskrbna mreža, ukopavanje elektroenergetskih instalacija koje će financirati HEP, novo popločanje toga dijela grada, nova oborinska odvodnja sa jednom crpnom stanicom koja će za vrijeme velikih plima i velikih kiša crpiti vodu vanka, tako da nemamo ove poplave u zimskom periodu koje smo do sada često znali imati. Prvo bih zahvalio svima uključenima, preko 15,5 milijuna kuna su ukupno vrijedni radovi, trebali 2 godine naravno s prekidima za vrijeme turističke sezone. Ukupno riječ je o 6 etapa samih radova. Ono što bih želio napomenuti da je ovo, trenutno se radi 2 etape od ukupno 6 etapa, znači preostaće nakon toga još 4 etape ovih drugih dijelova stare gradske jezgre, znači sa smišljom najkritičnije. Za ove druge gledamo, radimo na osiguravanju financijskih sredstava. Direktor vodovoda i kanalizacije Split Tomislav Šuta istaknuo je kako će uskoro ispuštanje fekalija u more biti prošlost. Činjenica je da na ovome području se provede projekti aglomeracije što se tiče okruga, samog Trogira i Segeta, i realizacijom ovog projekta definitivno će biti prošlost ispuštanje fekalija direktno u more u samom središtu Trogira, i evo, to je nešto na čemu se radilo skoro 7 godina na samoj pripremi. Konzervatori su ti bili koji su bili cijelo vrijeme uključeni i oni će biti također uključeni u daljnjoj fazi. Ono što će se s ovim projektom primarno postići da se otpadne vode ne ispuštaju više u, ajmo reći, prste oko same stare gradske jezgre. Ovaj projekt, ono što je bitno, isto tako uvažuje klimatske promjene i o sve plavljenju, o čemu on je govorio gradonačelnik, i potencijalno dizanje razine mora. Tako da smo evo nastojali gledati unaprijed da i to postignemo, naravno adekvatna vodoopskrba, područje je jako skučeno. Bit će to zahtjevan pothvat, no u rokovima završen. Ovo je za nas jedan vrlo zanimljiv i zahtjevan projekat i mislim da mi to možemo odraditi u rokovima, a znamo te stare jezgre same po sebi nose puno iznenađenja, tako, jer to su, znači, radi se ulicama, objektima stari nekoliko stoljeća i puno instalacija koji su nepredviđeni, ali slične stvari smo odradili cijelu aglomeraciju Šibenik, to smo odradili 6 mjeseci prije roka. Sad trenutno radimo upravo u Trogiru, aglomeraciju Trogir, koja obuhvaća i Čijevo, i okrug, staru jezgru i Seget, i aglomeraciju Jels. Ovo će nam biti posao koji ćemo mi uz ovaj posao ovdje odraditi. Mislim da ćemo mi to uz pomoć dobre koordinacije sa investitorom, sa gradonačelnikom gradom, bez obzira koliko je zahtjevno, jer je stara jezgra i za komunikaciju ljudi. Nema više čekanja ni odgoda. Ispred Trogira je razdoblje kada će građevinski strojevi biti po cijelom gradu. Prema podacima turističke zajednice grada Trogira, u prvih 7 mjeseci ove godine ostvareno je ukupno 297.269 noćenja i 68.603 dolaska gostiju, dok je u istom periodu lani ostvareno samo 190.910 noćenja. Od ukupnog broja noćenja ostvarenog u tom periodu, 94,66% se odnosi na noćenja stranih turista, dok se 5,34%
63% odnosi na noćenja domaćih gostiju. U strukturi gostiju na prvom mjestu su Poljaci koji su ostvarili 57.189 noćenja, a drugi Nijemci od kojih je zabilježeno 39.037 noćenja. Slijede ih Mađari, pa Česi, a značajan porast bilježe turisti iz Ujedinjenog Kraljevstva. Domaći su na šestom mjestu, Francuzi zauzimaju sedmo, Slovenci osmo, a Slovaci i Norvežani su između 11 i 10 tisuća ostvarenih noćenja. U usporedbi s prošlogodišnjim rezultatima u prvih 7 mjeseci ove godine se bilježi porast dolazaka gostiju za 71,91% i noćenja za 55,71%. Analizirajući isti period rekordne 2019. ostvareno je 93,56% od tada evidentiranih noćenja. Do kraja godine očekuje se dostizanje, ako ne i obaranje rekorda iz 2019. Tome u prilog ide statistika koja govori da je srpanj završio sa skoro 97% ostvarenih noćenja iz 2019. te da je do sada broj noćenja od domaćih turista koji ljetuju u Trogiru skoro za 10% veći nego u 2019. Također i podatak da je prema županijskoj statistici Trogir po postotnom rastu noćenja i dolazaka u prvih 7 mjeseci u odnosu na lani ispred istog rasta na razini Splitsko-dalmatinske županije. Na razini županije taj rast je 50%, dok je u Trogiru 57%. Turisti najviše borave u privatnom smještaju, zatim u hotelima te u kampovima. Duljina boravka iz godine u godinu se povećava, te se ove sezone popela na prosječnih 5 dana. Doprinos odličnim turističkim rezultatima pridonio je rad na konstantnoj promociji destinacije, te organizaciji brojnih događanja, te oživljavanje različitih zanimljivih lokacija u gradu na kojima se one odvijaju. Evo, gospodine Jakšić, odmah naravno u samom uvodu, sama manifestacija, sam događaj u Kulika Merlengo, četvrta smotra folklornih društava veterana Splitsko-dalmatinske županije. Pa što biste rekli, prije svega atmosfera, ljudi su bili oduševljeni. Ma hvala, budaš i oduševljeni. Čijen četvrta? To je broj jedan, ne zezam se. Pazite, ovo je bila u stvari jedna, u stvari prva manifestacija nakon hibernacije od 2 godine zbog pandemije. Prva je održana u Splitu, nakon toga se održana u Solinu i u Kaštenu, ako se dobro sjeća, nakon neka me izvinu, ako sam pogrešio. I nama je to u stvari slučajno palo na pamet, ta ideja za organizaciju, pošto smo mi sami veterani, ajmo će nešto napraviti ovo lito. I kako smo se počeli interesirati, okolo ispalo je da je to u stvari jedna prekinuta tradicija koju smo mi ovom prilikom jednostavno nastavili. I samim tim što smo mi nastavili tu tradiciju, pojavila se jedna ogromna prednost što su sva društva u okruženju manje više su nam jednostavno pristupila. Mi smo se objavili smo organizaciju, svi su oma su skočili, hvala Bogu, svako želi učestvovati da vidi i da bude viđen. A osim toga, ovo je jedna od rijetkih prilika kad se može javno demonstrirati nešto što je jednostavno u zadnje vrijeme malo ipak potisnuto. A to je kulturološko nasljeđe. Pritom ne mislim samo na kvadrilju, na splitske plesove, na šotić, na šoltanske ili na brač. Pritom mislim i naše zaleđe koje je poprilično gurnuto u stranu kod takvih i sličnih manifestacija. Zbog toga smo ovaj put iskoristili tu šansu, tu priliku i veoma se radujem što su recimo bili iz Marine, naše kolege iz Vinišća, pučki pjevači, došli su nam iz Gata sa gluvim kolom, što je bilo strahovito za pogled, atraktivno, i imali smo jedan mali odskok od koncepta, namjerno, hvala Bogu, to su bili Bunjevci u izvedbi Kud Dalmacija. A zašto Bunjevci? Zato što su Bunjevci odrađeni u koreografiji Šjobranka Šegovića. A cijela je manifestacija bila u stvari posvećena njemu. Tako da u biti dobili smo jedan kulturološki presjek njegovog rada. I naravno, što kažete, to folklorno bogatstvo na jednom mjestu i mlađe generacije, to očuvanje, velik zadatak. Ma pazite, sam pojam lokacije, da mi govorimo udaljenost Marina Vinišća, tamo Dugi Rat, to je neki 50-ak kilometara, to manje veličina manjega grada u Europi. A imate toliko bogatstvo da jednostavno je šteta
neku ruku čak pod navodnike zločin, to sve skupa zaboraviti, zapustiti. I ovo je u stvari samo jedan mali korak, ne prvi, ali ja se nadam ne i posljednji, u kojemu ćemo mi u stvari promovirati naše kulturološko nasljeđe. Poštovani gledatelji, toliko u ovom izdanju emisije Trogirski tjedan. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Do tada, lijep pozdrav!